Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jednu emisiju Sumsove. Naša današnja gošća je Glorija Miličević, studentica psihologije Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru i predsjednica vjerske organizacije Frama Mostar. Glorija, dobro nam došla. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo za početak, Glorija, možete li nam se predstaviti i reći nešto više o sebi? Kao što ste već rekli, moje ime je Glorija Miličević, studiram psihologiju, prva sam godina ovdje u Mostaru na Filozofskom fakultetu i trenutno obnašam službu predsjednice u Frami Mostar. U slobodno vrijeme se volim baviti glazbom, pjevanjem, sviranjem po vjenčanjima i tako. Evo, upisali ste prvu godinu psihologije na našem sveučilištu. Kako ste se do sada snašli, te jeste li zadovoljni sa samim studijem psihologije? Tako je, pa evo, mislim da sam se snašla, da može bolje, uvijek može bolje, ali evo, vidjet ćemo do kraja ovog ljetnog semestra kako ide. U redu. U studij psihologije predsjednica ste i vjerske organizacije Frama Mostar. Možete li nam nešto reći više o aktivnostima unutar organizacije, o samoj Frami? Može. Dakle, Frama, to je Franjevačka mladež koja radi u sklopu Franjevačke crkve ovdje u Mostaru. Imamo razne susrete svaki utorak u 20 sati. Susreti su ili molitvenog tipa, zabavnog tipa, gost predavač ili rad po grupama. Za neke goste predavače smo čak zvali neke poznatije ljude pa smo imali otvoreni susret, kao na primjer Don Damir Stojić, i tu je baš bilo dosta ljudi. Mogu samo reći da mi je Frama baš pomogla naći taj neki životni poziv kao što je psihologija, baš pogotovo kroz te radove po grupama. Kad tako sjediš sa različitim ljudima različite dobi, vidiš kako tko razmišlja i vidiš zapravo da te to i zanima. A također Frama mi je otvorila stvarno mnogo, mnogo puteva u životu i baš sam zahvalna na tome. S obzirom da ste jako mlada osoba, kako pronalazite vremena i za društveni život pored svih obaveza koje imate? Pa, bude teško nekad, ali sam uspjela ovako malo balansirati društveni život i faks i Framu i glazbu. Mogu reći da je malo patilo, ali na kraju se isplatilo. Odlično. Nedavno ste i bili glavni vokal za pjesmu Vjerujem. Kako je prošlo samo snimanje pjesme? Pa to snimanje pjesme meni nešto novo, jedno prelijepo iskustvo, mogu reći stresno iskustvo, ali sve u svemu jako lijepo. Snimali smo pjesmu ovdje u studiju MAS, na kraju smo snimali spot samostalno na Fortici i mislim da je ispalo stvarno kako treba. A kakve su bile reakcije publike kada je izašla ta pjesma Vjerujem? Pa ovo što sam do sad mogla vidjeti, primijetiti, mislim da su bile samo pozitivne reakcije. Naravno, pjesma je za probranu publiku, neće baš slušati svi, vjerskog je karaktera, ali mislim da je prošla dobro, da je dobila ono što je zaslužila. Odlično. Planirate li u skorijoj budućnosti snimati još pjesama, a ako da, gdje ćemo vas slušati? Pa nadam se da da. Imam želju, imam volju, ali evo, ako se otvori neka prilika, uzet ću je. Ali ne znam još ništa. Tko vam je bila najveća potpora na vašem glazbenom, a i životnom putu? Naravno, moja obitelj. Uvijek su tu uz mene i što se tiče glazbe i fakulteta i svega. Kada govorimo o glazbi kao umjetnosti, je li to za vas način života ili više na to gledate kao na hobi? Pa definitivno način života. Mislim da bez glazbe to nisam ja i da bez glazbe ne bi mogla uspjeti ni u jednom polju u kojem trenutno uspijevam. A s kojim izazovima se najčešće susrećete? Nedostatak vremena, trema i općenito taj balans oko obaveza. Kakvi su planovi za budućnost, vaši daljni planovi? Pa, ne volim toliko planirati previše u budućnosti, ali naravno završiti studij i pokušati se što više baviti glazbom, možda čak odmaknuti od tog duhovnog karaktera i otići malo u svjetovniju glazbu. Evo, Glorija, za kraj, imate li nešto poručiti našim gledateljima, neku motivacijsku možda poruku, a osobito studentima? Pa da se sve definitivno može kad se hoće, da se za sve ima vremena, da se samo treba potruditi malo jače, i to je to. Glorija, hvala vam. Hvala vama. A vama, dragi gledatelji, hvala što ste ostali uz još jednu emisiju Sumsove.